proizvodimo gel za primamljivanje rojeva. Dakle, domaća proizvodnja. Osnovni rekvizit, limunska trava, kao što vidite, eterično ulje, limunske trave, ne treba ništa drugo. Treba samo napraviti jedan melem koji će imati kontrolirano otpuštanje mirisa limunske trave. Da bi to uspjeli, imamo fino ovdje parnu kupku u kojoj smo otopili mješavinu domaće svinjske masti, suncokretovog ulja i voska. Dakle, mješavina suncokretovog ulja i svinjske masti 1:1, a onda adekvatna količina, opet u omjeru 1:1, voska. Znači, ovdje u ovom slučaju ja imam 22 grama voska, 11 grama svinjske masti i 11 grama suncokretovog ulja. Kad se to otopi, treba dobro izmiješati, kao što se vidi u parnoj kupelji, ne smije biti visoka temperatura. I onda treba u to umiješati eterično ulje limunske trave, ali ne smije se prije nego temperatura padne na 40 stupnjeva ili niže. Dakle, imamo digitalni mjerač temperature, pa ćemo izmjeriti temperaturu smjese. Kao što vidite, to je sad prilično toplo, 79-80 stupnjeva, pa ćemo to sad skloniti s vatre. Pustit ćemo da se prirodno hladi. Ok, ovako. Dakle, tu nek se hladi i čekat ćemo da temperatura padne na 40 stupnjeva. I kad se to desi, evo vidite, temperatura je čak i višlja. Sad ćemo mi to i izvaditi iz te parne kupelji da se brže hladi. I kad dostigne 40, onda ćemo ukapati 30 kapi eteričnog ulja limunske trave. I to će biti naša pasta kojom ćemo mi primamljivati rojeve. To je pokus. Eto, drugi dio ćemo snimiti kad temperatura padne. Vidite da pada, jel? 65, 72, 64. Ok, vadimo to van. Vadimo van iz vode. Tako. Snimka je malo zbrkana, ovdje je i moj čaj uz put. I kontroliramo temperaturu. Trenutno nam je još uvijek jako visoka, pa imamo dovoljno vremena da to sve skupa odradimo. Dakle, kao što vidite, temperatura je 70. Malo mi pobjegne iz fokusa, ali je negdje 78, još uvijek je blizu 80. Ok, snimit ćemo nastavak kad se to ohladi. Evo ga, gotov je gel. I to izgleda ovako. Kad je gotovo, vidite kako izgleda. Evo, ovakve je boje. To, a konzistencija kao pasta. Vidite sad, evo. Kao kremica. I to se fino namaže. Fantastično miriši po limunskoj travi. I sutra ćemo raditi eksperiment na pčelinjaku. Namazat ćemo jednu krpicu neku i postaviti da vidimo hoće li pčele obraćati pozornost na to. Onda ćemo biti malo pametniji. Eto ga. Dobro to izgleda, nije loše.